Poštovani gledaoci, dobro večer. Ne jenjavaju reakcije na hapšenje 10 bivših pripadnika HVO-a u Orašju. Vijeće branitelja u Federaciji, koje okuplja oko 70 boračkih i braniteljskih udruženja, najavilo je da će, ukoliko uhapšeni ne budu pušteni na slobodu u roku od 3 dana, blokirati rad državnih institucija, ali i magistralne i regionalne puteve koji vode iz Federacije prema RS-u. U Orašju su danas održani mirni protesti na kojima se okupilo oko 2000 ljudi. Tamošnji branitelji su najavili nastavak okupljanja sve dok se ne promijeni odnos prema uhapšenima. Današnji skup organizatori su najavili kao početak masovnog protesta protiv hapšenja oraških branitelja. Danas smo u 12 sati organizirali ove mirne prosvjede, što ne znači da ćemo u buduće vrijeme možda nešto i radikalnije napraviti. Jedinstveni je stav i organizatora i prosvjednika da se na ovom dijelu Posavine vodi obrambeni rat, gdje nije bilo ratnih zločina zbog koji bi trebalo snositi odgovornost kompletno ratno zapovjedništvo. Zbog načina na koji su uhićeni i osuđeni na pritvor zahtijevaju kompletno preispitivanje. Tražimo od predstavnika službenih vlasti u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj da se uključe u rješavanje problema sa kojim su suočeni pripadnici HVO-a. Orašje je jedina posavska općina koja je sve vrijeme tijekom rata konstantno granatirana, pa su i ova uhićenja, tvrde prosvjednici, mnogi doživjeli kao novi udar. Mi smo danas obitelji pune gorčine, u strahu i u iščekivanju da će možda nekada jednoga dana nekom pasti na pamet, pa i naše poginule branitelje proglasiti krivima. Osjećamo se ovdje nesigurno i ostavljeni. Osjećamo se kao ružno reći, ali kao divljač u getu Bosne i Hercegovine, gdje političari prema potrebi dolaze i vrše ostrel kad hoće i koga hoće. Osim posljednjih uhićenja, među braniteljima Orašja još veću konfuziju unose glasine o proširenju spiska optužnica.